Vani sam, naravno, da se gleda utakmice, maturan sam, muči se i sve se stigne. Trudimo se, barem poštovati neke mjere. Škola je na prvom mjestu, ali ipak je to europsko nogomet, hrvatska reprezentacija, tako da ću najratnije popratiti prvo nogomet pa ću onda školu. Maturan sam, uči se, ali i dalje je nogomet na prvom mjestu i utakmice se gledaju svakodnevno. Moram paziti u državne mature, tako da se ne bi zarazio pa propustio maturu, jer realno to je sad najbitnije. A utakmice u drugom planu, ali dalje bitno. Cijenjeni gledatelji, dobre vam večer. Ovo nije emisija Europeo, nego su to samo naši maturanti koji gledaju utakmice. Iako ih dijeli dva dana od još jednog obveznog ispita na maturi. No kako svi gledamo i podržavamo Vatrene, ne smijemo zamjeriti ni maturantima. Međutim, ono što zamjeramo i što nas muči, već dvije godine pandemijske nastavne godine, mučimo se sa zaštitnim maskama, razmakom u razredima, online nastavom, ne zaboravimo i potres koji je dodatno zakomplicirao sve. O svemu tome razgovarat ćemo s mojim i vašim gostima u studiju koje pozdravljam. Dobrodošli. Radovan Fuchs, ministar znanosti i obrazovanja. Dobrodošli. Hvala. Vinko Filipović, VD ravnatelj Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja. Mogu vas tijekom emisije zvati ravnatelj ili moram VD baš cijelo vrijeme naglašavati? Dobro. Ravnateljica srednje škole u Glini, Marija Margušić-Novosel, dobrodošli. Dobro večer. Profesorica njemačkog jezika, Ivana Valjak-Ilić, profesorica srednje škole Vrbovec, dobrodošli. Dobro večer. Profesor Dejan Nemčić, profesor geografije, osnovne škole Iva Andrića u Zagrebu, dobrodošli. Dobro večer. U Splitu je maturant Gordan Kragić, maturant četvrte splitske gimnazije Marka Marulića. Dobrodošao. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. I s nama je prevoditeljica hrvatskog znakovnog jezika Marija Šojić. Evo, dobrodošli i hvala vam što ste s nama. Evo, ministre, vi ste u svom prvom mandatu bili ministar obrazovanja, znanosti i sporta. Pa neću vas tražiti da naravno analizirate utakmicu, ali jeste li zadovoljni rezultatom? Pretpostavljam da niste ili jeste? Ha, moglo i bolje. Moglo i bolje. Moglo i bolje, da. To je sve od vaše analize. Mislim da je to dovoljno u ovom trenutku. Nadamo se da će se nekako karte okrenuti, da ćemo se plasirati dalje, ali mogli smo, ja mislim, malo bolje. Malo bolje. Evo, ovoga, kako nismo zadovoljni, znači, niti našom igrom, naših Vatrenih, jesmo i nismo, evo, ne znam, da baš nismo neki znalci, ovoga, ima tko će to analizirati, ali nismo zadovoljni ni ovom nastavnom godinom. Naime, osim pandemije, potresa i tako dalje, jeste li, kako se uopće mogla održati kvalitetno ova nastavna godina? Ja znam da ste vi zagovornik nastave licem u lice. Međutim, pretpostavljam da ste ipak na neki način strijepili koliko je zaraženih učenika i nastavnika koronavirusom, koliko ih je u samoizolaciji, kako ćete smjestiti sve učenike u zamjenske prostore nakon potresa. Može li se uopće u takvim okolnostima razgovarati u kvalitetno nastavnoj godini? Sve što ste naveli je naravno točno. Godina je bila strašno zahtjevna. Da li se može razgovarati o kvalitetnoj godini? Mislim da se može razgovarati o kvalitetnoj godini i to u prvom redu zahvaljujući ne nama u ministarstvu. Mi smo činili sve da koliko je god moguće složimo scenarije, ali u prvom redu ravnateljima, nastavnicima, učenicima, roditeljima i evo još jedan put ću iskoristiti tu priliku da im zahvalim za svo njihovo strpljenje i za sve njihove doprinose u realizaciji ove školske godine. Mislim da je ona onoliko maksimalno kvalitetna koliko je ona mogla biti. Vi znate da smo mi odmah u početku, iako je bilo skeptičnih promatrača sa strane, rekli da ćemo posložiti jedan takav scenarij
da se sve moguće varijante predvide, da pokušamo koliko je god moguće stvar držati pod kontrolom i mislim da smo to poprilično uspjeli. Vi znate, neću ponavljati one A, B, C modele, to više manje svi skupa znaju. Razvili smo jedan sustav praćenja od samog početka broja pozitivnih učenika, broja pozitivnih nastavnika i osoblja po školama, onih koji su u samoizolaciji. Znali smo točno imenom i prezimenom, brojem svaki dan. Imali smo podatke i grafikone koji su se mijenjali. Do te mjere da smo mogli u jednom trenutku, u stvari čak bi mi vidjeli trend usporavanja krivulje na nekom području prije nego što su se stvarno podaci u ovoj općoj populaciji pojavili. To je dovelo do toga da smo sada, analizirajući proteklu godinu, bez obzira što su u medijima pričali ovoliko je u samoizolaciji, onoliko je u pozitivnih, završili sa podacima koje ćemo na zahtjev Svjetske zdravstvene drugog tako je, 6. iznijeti na jednoj konferenciji. Srbija. Da, regionalnoj Ureda Svjetske zdravstvene za Europu. Dakle, naši učenici od 1. do 4. razreda, oni mali, ako se sjećate, oni u balončićima, su proveli 98% nastave licem u lice na razini Hrvatske. 85% razredna nastava, 71% srednja škola, srednjoškolci bez maturanata i 90% licem u lice maturanti. Nismo posebno štitili zbog mature. E sad, to vam je prosjek Hrvatske. U ovoj pandemijskoj godini koja je zaista imala luđačke oscilacije i strašne učinke, za razliku od one godine prije, tada je zbog općeg lockdowna, a ne onog pristupa regionalnog iz kockicama, to iznosilo negdje oko 50%, još kad pribrojite i onaj dio obustave rada u jednom trenutku. 50% nastave je tada na razini Hrvatske napravljeno licem u lice, ostatak je bio online. Znači, može se ipak govoriti o kvalitetnoj nastavi. Mislim da možemo. Ali nešto što se možda, o čemu se ne smije, ne može baš govoriti, reforma sada više nije pala niti u drugi, niti u treći, možda u peti plan. Evo, iskreno, jeste li odustali od reforme školstva koja je započela vaša prethodnica Blaženka Divjak, profesorica Blaženka Divjak, Škola za život? Kratko. Škola za život je jedna stvar, reforma obrazovanja je druga stvar. Mm-hmm. Dakle, opet ću ponoviti da vezalo jednako tako, zahvaljujući profesorici Divljak, naši učenici su dobili 200.000 tableta i preko 55.000 laptopa je u sustavu. Ali jeste li je sigurno reforme odustali? Osigurala, ne. Od ne. Reforme nismo Dobre. Osigurali, ona jednostavno se ne vidi jer su druge teme iskočile. Aha. Sljedeće godine će nastava krenuti u svim školama po novim kurikulima. I kurikularni dokumenti se rade i dalje, samo se toliko ne priča o njima i ne problematizira ih se u javnosti. Znači, uskoro možemo očekivati da će naravno se nastaviti ovim drugačijim tempom. Profesore Filipoviću, vidjeli smo, navija se na veliko, maturanti navijaju, nema maski, naravno, ne možemo im zamjeriti. Međutim, imate li scenarij što ako se, ne znam, više njih zarazi, što ako dođe do više samoizolacija? Evo, možda imate neke friške, svježe podatke koliko ih je 3 dana prije pisanja drugog obveznog predmeta? Pa naravno da imamo scenarij. Uh-huh. Mi smo o tim okolnostima moguće zaraze COVID-om, odnosno, imamo razmišljali već prije mjesec dana kad su prilike bile puno lošije. I tad smo imali scenarij za puno veći broj učenika za koje smo pretpostavljali da bi mogli biti COVID pozitivni u samoizolaciji. Međutim, evo, prije tjedan dana ispiti iz engleskog jezika koji obuhvaća čitavu populaciju učenika maturanata, bilo je zaraženih svega 7 učenika i 5 učenika u samoizolaciji. Na današnji dan, konkretno danas, COVID pozitivnih je 4 učenika i 2 učenika u samoizolaciji. Međutim, unatoč tome što to nije za te učenike naravno ugodno, zahvaljujući našim fakultetima, ministarstvu, Nacionalni centar za vanjsko vrednovanje,
u suradnji sa ravnateljima škola omogućio je svim učenicima koji su u samoizolaciji da polažu ispit pod posebnim mjerama koje je propisao Hrvatski zavod za javno zdravstvo, a učenici koji su COVID pozitivni moći će na jesen polagati ispit i ukoliko osvoje odgovarajući broj bodova koji je istovjetan onim koji će biti osvojen u ljetnom roku ili možda veći, moći će upisati istu studijsku grupu kao i oni učenici u ljeto. Istina, to možda za njih je utjeha, ali će imati 3 mjeseca neizvjesnosti i zato apeliram, kao što je ovaj jedan od maturanata rekao, polažem maturu i moram se paziti. Evo, samo kratko, prije emisije dobila sam dosta upita da neki profesori ne žele čuvati maturante koji su u samoizolaciji. Imate li za to rješenje? Imamo rješenje, hipotetski možda takvih ima, ali očito u tim školama nema učenika u samoizolaciji. Dakle, Nacionalni centar u suradnji s ministarstvom, s Agencijom za strukovno obrazovanje, ima 50-ak ljudi na dispoziciji. Na svu sreću, evo, kao što vidite, za 2 ili 5 učenika nije potrebno. I zahvaljujem i ravnateljima, i ispitnim koordinatorima, i nastavnicima u školama u kojima je bilo takvih slučajeva, nisu imali potrebu za intervencijom iz Nacionalnog centra. Gordane, kako se vi maturanti nosite s ovom situacijom? Je li bi možda bilo bolje da ste se cijepili, kako su neki zazivali? Sad posebice u ovoj situaciji nije vam baš bila blistava ova nastavna godina? Pa sigurno, bilo bi puno lakše da smo se cijepili i da smo imali nekakvu zaštitu i garanciju, rekao je ravnatelj Filipović, da je 4 učenika je trenutno COVID pozitivno i oni maturu moraju pisati na jesen. Ovo je po meni puka sreća što je samo 4 učenika pozitivno. Takav je trend pada, no u situaciji da je puno ljudi pozitivno, da puno učenika ne može pisati državnu maturu sada, nego tek na jesen, bi bio veliki problem i za sustav i za fakultete. Također bi se dovelo u pitanje je li državna matura tada ispravna i vrijedili isti kriteriji za sve ljude. Tada ne bi vrijedili isti kriteriji za sve ljude, ali 4 čovjeka ne mogu srušiti cijeli sustav. Definitivno bi bilo bolje da smo se cijepili i mislim da je veliki propust ministarstva što nije potakao veće cijepljanje među učenicima. Zdravstvo. Kao i samu ideju, cijepljenja. Gordane, misliš na ministarstvo zdravstva? I Ministarstvo zdravstva i u kombinaciji sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja. Oni su u nekakvoj sinergiji trebali zajedno proći preko neke kampanje kojom bi cijepljenje približili učenicima, omogućili im cijepivo, ali i razvili predrasude koje nabija, ajmo reći tako, jedan svijet odraslih ljudi da cijepivo nije sigurno, da djeci ne treba i da djeca, maturanti, adolescenti ne mogu oboliti teže i stvoriti težu kliničku sliku, što se više puta ispostavilo da nije istina. Po meni to je jedan propust koji na svu sreću sada se nije isplivao kao veliki problem, no potrajali pandemija i iduću godinu trebalo bi definitivno sada preko ljeta kada se stvaraju viškovi cijepiva kao i sada u Hrvatskoj, bi definitivno trebalo krenuti u kampanju cijepiti učenike i promovirati cijepljenje među učenicima. Ministre, hoćete li pokrenuti tu kampanju? Pa ne, mi apeliramo cijelo vrijeme da se cijepe svi oni koji se mogu cijepiti. Dapače, moram reći da je odaziv kod prosvjetnih radnika bio relativno visok u odnosu na druge struke, preko 45%, ali definitivno to nije dovoljno. I ja, evo, i ovu priliku koristim da zamolim sve one koji se još uvijek nisu cijepili da to učine i da nema nikakvog razloga da to odgađaju, zato što je situacija sada generalno u populaciji bolja. Međutim, kad govorimo o učenicima, onda se ne može samo tako pristupiti. Treba sačekati evaluacije i mišljenja onih regulatornih tijela koje cijepivo se može ili ne može primijeniti na određenu populaciju. Znate da je trebalo jedno vrijeme da se... Ali cijepe se sad i oni od 12 godina. Tako je. Sad je dozvoljeno i od 12 nadalje. Međutim, nema naredbe u ovom času i Ministarstvo zdravstva će donijeti neku odluku. Ko se želi, može naravno to napraviti i sada. Ravnateljica Margušić Novosel, jako emotivno doći u vaš kraj.
nakon 6 mjeseci nakon potresa. Evo, kako sada stvari stoje? Koliko je škola, znamo da su 4 srednje škole sa crvenom naljepnicom. Vi imate već neko mjesto svoje zamjenske škole, modularne škole. Međutim, kako je sad stanje? Što se događa? Hoćete li useliti u nju početkom rujna? Tako je, da. Javna nabava vezana za modularnu školu je završena, izvoditelj radova je odabran. Danas sam bila na sastanku u županiji, sutra je dogovor i prvog izlaska na teren. I s obzirom na ponudu, a ponuda izgradnje, rok za izgradnju škole je 19 dana, mi očekujemo u narednih mjesec dana, ukoliko se idući jedan potpiše ugovor, da bismo mogli biti pod svojim privremenim krovom. A što je s drugim školama? Surađujete s kolegama, surađujem s kolegama i čujem se s njima redovito. Dakle, što se tiče Sisačke gimnazije, evo zadnja informacija da ide također u tom smjeru. Što se tiče Petrinje, dakle, Gavrilović je ustupio svoj prostor. Kolega također poduzima abnormalne napore da bi se vratili i tu nam je još Ekonomska škola Sisak. Eto, upisi ja se u srednje škole? Nadam. Upisi u srednje škole su za 3 tjedna. U te 4 naše škole je 1200 učenika, da ne govorimo o obiteljima i užim i širim članovima i nastavnicima koji, dakle, s današnjim danom završetka nastavne godine možemo reći još uvijek ne znaju gdje su i što nas čeka i kakvi će biti upisi. O upisima, naravno, i ovise i radna mjesta naših nastavnika. Profesorice Valjak Ilić, 2 pandemijske, dakle, nastavne godine su za nama. Što je nastavnicima bilo najteže? Znamo da je fokus na učenicima, ali što je vama nastavnicima bilo najteže? Pa, dakle, ono što je u isto vrijeme i dobro rješenje, dakle, A, B i C model su nekad bili problematični, budući da ste ujutro saznali da ste od 3. sata s nekim razredom odjednom na online nastavi. Meni se dogodilo da sam došla ujutro pred školu, da smo dobili obavijest da je cijeli razred u samoizolaciji, dakle da je nastava online. Bilo je vrlo teško kombinirati, dakle, rad u školi sa online nastavom, budući da smo imali raspored u realnom vremenu. Maturanti su nam sve vrijeme bili u školi osim onoga dijela u prvom polugodištu kada smo svi prešli na online nastavu, dakle pred kraj polugodišta. I poprilično je sablasno u školi kada imate samo 2 maturantska razreda, nema žamora, nema buke, nema zvona. Učenicima je također znalo biti poprilično stresno što od danas do sutra, dakle, moraju razmišljati jesu li online, kako će pisati provjere, kako će usmeno odgovarati, kako će... Što je vama bilo? Da, pa zapravo je ono što je nama teško je prilagođavati se stalno iznova. Naš posao zahtjeva veliku fleksibilnost i sposobnost prilagodbe, no ova godina je bila poprilično izazovna jer smo bili u stalnoj neizvjesnosti. Županijski stožeri su imali naviku u zadnji trenutak davati, dakle, rješenja, odnosno odluke u kojem modelu nastavljamo s radom ili hoćemo li prijeći na neki drugi model. Jedan model se donese za osnovne škole, drugi pak za srednje. Dakle, to je bilo poprilično zahtjevno kombinirati. Profesore Nemčiću, kada se počelo sa nastavom na daljinu, rekli ste učitelji su bačeni, citiram vas, u jedan veliki ocean bez pojasa za spašavanje. Sada pretpostavljam da je ipak situacija znatno drugačija. Pa je, malo je drugačija, pa ali doslovno u početku kada sam rekao tu izjavu i stojim i dalje iza nje, a to je bilo da su učitelji zbilja bili bačeni kao jedan ocean upitnika, neodgovorenih pitanja kako će se održavati ta online nastava. Nakon toga nekako je sve krenulo, odnosno došlo na svoje mjesto. Ono što treba znati je da mi u toj online nastavi imali smo i stariju generaciju učitelja koji se jednostavno nisu mogli možda i snaći u početku. Ali ono što se meni posebno svidjelo nakon toga da su mladi učitelji, počeli smo dijeliti materijale, počeli smo jedni drugima pomagati u toj online nastavi. Zapravo meni je nekako najveća pobjeda ove online nastave i pandemije korone da je nekako ta solidarnost, tolerancija među učiteljima nekako porasla. I to je nekako falilo i prije pandemije, da mi učitelji nekako budemo više povezani, jer zapravo mi učitelji u našim razredima smo najveći reformatori. Mi nosimo tu reformu i reforma da uspije obrazovanja može jedino ako ima motivirane učitelje, tako da... Često držite predavanja u nekim, u evropskim metropolama, svjetskim. Znači, družite se s kolegama koji su također bili u istoj situaciji, koji su također imali nastavu na daljinu. Koji vam se, recimo, pristup u kojoj državi možda najbolje činio najzanimljivijim i možda primjenjivim u Hrvatskoj?
Pa je, ta online nastava je bila dobra zato što smo mogli mi razmijeniti iskustva među učitelji, među različitim državama u Europi, ali ono što je meni bilo posebno, što smo se mi učitelji susjednih država napokon povezali. To je ono što je meni falilo u ovih 10 godina koliko sam u sustavu, da mi učitelji koliko smo i aktivni i marljivi, nekako se nismo povezivali sa susjednim državama. Tako da smo u jednom trenutku te granice koje su postojale u našim glavama su se obrisale i mi smo... I evropskim, pretpostavljam, tako je, naravno, državam, da. I mi smo jednostavno pomagali jedni drugima, ali ono što smo naučili u ovoj online nastavi, to je te online platforme kako možemo educirati naše mlade. I nemojmo misliti da će te platforme koje smo koristili u online nastavi, da ćemo mi zaboraviti. Mi smo naučili nešto novo, evo ja i osobno sam također naučio neke nove stvari i dalje ću primjenjivati da bi približio gradivo geografije svojim učenicima. Profesorica Valjak. Mislim da kolega sasvim upravo kad kaže da smo svi doista mnogo naučili svega ovoga. Ali bilo učenje, je dosta onako da, škakljivo na početku. Učenje je uvijek zahtjevan proces, tako da učenje ne ide bez muke. Na početku je bilo zapravo dosta konfuzno, budući da je ministarstvo u zadnji čas odlučilo ipak ići sa podrškom u vidu i nastave. Dakle, razvili su se i godišnji izvedbeni kurikuli koji su se onda mogli koristiti, jel, neovisno o udžbenicima koje učitelji koriste. Snimale su se i video lekcije za to, pa se nadam da su kolege i taj vid podrške iskoristili. Nismo baš bili sasvim prepušteni sami sebi. I ta solidarnost koju Dejan spominje, mislim da smo svi postali vrlo darežljivi s materijalima i podrškom u ovo vrijeme. Profesore Filipović, kratko. Ja komentirao što se tiče online nastave. Kad se već dogodila korona i bila je nužna da uđe u škole i više no što je očekivano, ali isto tako online nastava i ovo vrijeme COVID-a demistificirala jednu zabludu koja je počela prije početka korone biti prisutna u određenim krugovima u obrazovnom sustavu, da je učitelj zamjenjiv. I čak i oni koji su govorili o tome da učitelj je zamjenjiv, reterirali su i sada uistinu govori o tome da učitelj ne može biti zamjenjiv, a naravno online nastava koja je jedan od načina je u tom pogledu ne da je nezamjenjiva, nego će ona zauzimati sve više mjesta i prostora. Ali čini mi se zgodna vaša slikovitost oceana, naime kolega je geograf, pa mu zato ta slikovitost se valja. Ali to je dobro da su svi učitelji doplivali do obale s današnjim danom, to je dobro. Evo. Da, doplivali su. Doplivali smo do obale. Za komentare, koje, kako je ova nastavna godina prošla, zamolili smo učenike, učitelje, psihoterapeute, ravnatelje. Evo, pa poslušajmo ih i molim onda komentar. Ja mislim da smo u online nastavi malo popustili, ali onda sad na kraju kad nije bila online nastava smo se svi potrudili do kraja i mislim da će to biti sad super. Na online testovima bilo je prepisivanja jer uvijek možeš se s nekime dogovoriti. S kim ćeš, a ipak nismo imali upaljene kamere, pa iza kamera možeš svašta raditi. Mislim da su nam profesori popuštali ocjene, ali mislim da su i trebali kad uzmemo sve okolnosti i na kraju nije bitna ocjena nego znanje. Ja mislim da ćemo možda u drugom polugodištu 3. razreda biti ponovo u Mercu. Jer kad su bili izbori prije izbora, oni su stavili plakat da se Merc vraća 1.9. a sad nakon izbora su skinuli. Teško će biti pokrpati rupe koje su nastale u znanju, zato što se radi o srednjoj školi i samo motivacija kod svih učenika nije na istom nivou. Uvijek imate učenika koje treba dodatno poticati, a to je bilo jako teško u online nastavi. Mislim da su svi predmeti manje ili više pretrpili nekakve gubitke u tom smislu i biti će ih moguće nadoknaditi jedino tako što u sljedećoj godini, što naravno onda ne vrijedi za maturante jer su na oni već otišli, u sljedećim godinama ili u sljedećoj godini, kako za koji razred, da se nekim ubrzanim tempom ili pažljivijim planiranjem sadržaja, ciljanim na ono bitno, da se to nekako pokuša ispraviti. Ali vrlo teško će se moći u punom opsegu to stići. Ono što se najčešće, oni problemi s kojima se najčešće javljaju su posttraumatske reakcije nakon potresa, tjeskoba i zabrinutost vezano uz općenito, jel, znači generalizirana, onda i vezano uz ocjene, uz brigu o odraslima i tako dalje. Teškoća u socijalizaciji, znači svi ovi problemi koji nastaju zbog toga što su djeca jako puno bila izolirana, depresivna simptomatologija i ovo samoozljeđivanje. Ministre, idemo redom. Čini se da ćete sljedećih godina će biti dosta posla.
Naime, oko mentalnog zdravlja učenika, psihičkih njihovih problema. Mislim, govorimo dakle o samoravnjavanju, govorimo o suicidalnim mislima, bilo je i onih najgorih događaja. Što ćete poduzeti? Pa to smo upozoravali. Ako se sjetite, čini mi se u puno navrata da je upravo zbog toga naše maksimalno forsiranje, kad je god to bilo moguće, nastave licem u lice upravo i zbog toga što djeca u svom psihičkom razvoju u ovoj dobi u kojoj jesu, a ne samo ona nego i odrasli u ovom lockdownu, trpe itekakve probleme, a djeca pogotovo u razvoju, njima su falili kontakti i njihova druženja sa svojim vršnjacima. To je sastavni dio odrastanja. Ja nisam psiholog, ali to se vidjelo i u smislu intervencija i naših timova iz ministarstva za hitnu psihološku pomoć, ali jednako tako i u našim dogovorima, razgovorima sa društvom psihologa. Dakle, pružali smo tu pomoć gdje god smo mogli, a konačno i u institucije izvan škola koje se bave time nikada nisu bile toliko pretrpane zahtjevima za pomoć učenicima, odnosno mladima. Mi smo upravo sada pri jednoj vrlo dubinskoj analizi da ova emisija možda bila za tjedan dana, možda bi vam mogao reći podatke koliko je zahtjeva za psiholozima ukupno u sustavu. Znači, bitno vas zapošljavanja ili... i u smislu zapošljavanja. I međutim, psihologa i pedagoga, prostite. Da, sad sam rekao psihologa, naravno. Dobre. Da ima i pedagoga, ali mi moramo to sve skupa jako detaljno analizirati. Dobre. I vidjeti na koji način to napraviti, jer škola nije ta koja liječi, škola je ta koja može pomoći, detektirati i onda uputiti u instituciju gdje će se liječiti. I u tom smislu sad radimo analize ne samo po ovom pitanju, nego i brojne druge analize kako bismo čim bolje pripremili sljedeću godinu. Profesore Nemčiću, vi razgovarate sa svojim učenicima, uveli ste nulti sat petkom. Učenici vam se otvaraju, to je izvan vašeg radnog vremena, učenici vam se otvaraju, iznose svoje probleme. Evo možda ideja za druge kolege. Pa je, to je krenulo jednog dana kad su se učenici meni povjerili da jednostavno žele porazgovarati sa mnom. Ja sam rekao da ja u satnici više nemam vremena koje mogu posvetiti, ali ja svoje slobodno vrijeme mogu dati za učenike. Tako smo krenuli petkom nulti sat i to je trajalo doslovno cijelu godinu. Čak smo i pod online nastavom se nalazili online i evo sad posebno ovih mjeseci i po dana zadnjih. Vi kad slušate te mlade ljude, njihov način života, kako oni gledaju sebe, kako oni sebe vrednuju, znači oni imaju toliko strahova, toliko manjak samopouzdanja, toliko ne vjeruju sebe, ne vide uopće smisao života, zašto oni uopće žive. I onda shvaćam da toliko imaju pritisak sa svih strana, s jedne strane mediji bombardiraju različite informacije, mi imaju svoju obitelj koja može tražiti da budu izvrsni, a oni možda toliko ne mogu. Škola opet traži svoje, svaki učitelj kaže da je njegov predmet najvažniji. Znači oni osjećaju takav pritisak i jednostavno njima je tu i samopouzdanje pada i oni zapravo smatraju da sa 4,9 prosjekom oni manje vrijede. I ono što smo mi puno razgovarali, znači mi smo radili da oni zbilja počnu sebe vrednovati, da oni vrijede i da oni su zapravo veliko bogatstvo naše škole. Da danas, sutra će biti jedni lideri koji će mijenjati Hrvatsku na bolje. I ono što mi je posebno drago, evo danas je završila škola i čekali smo je ispred škole i rekli su evo hvala vam što ste nam pomogli da postanemo bolji, pozitivniji i nekako su otišli sa osmijehom i znam da taj nulti sat imao smisla i trebali bi više raditi na tome. Profesorice Margušić Novosel, vaši učenici posebice, o tome uopće ne treba dvojiti na potresom pogođenom području. Da, ja ću se evo kratko nadovezati na ministra. Mi smo gimnazija i četverogodišnja i trogodišnja strukovna škola u jednoj. Uz to, osim što strahujem kao ravnatelj, strahujem i kao roditelj, jer imam sina maturanta, tako da iz prve ruke mogu reći na koji način se i korona i na koji način se i potres odrazio na naše učenike i na našu djecu. Vrlo je teško, da, oni su, socijalizacija je vrlo bitna u tim godinama, vrlo je bitno druženje. Korona je s jedne strane razdvojila tu djecu svaku u svoje klupe. Mi smo primijetili da učenici prvih razreda od 23.11. mi smo bili online, znači onda nas je zadesio potres, vratili smo se uživo 8.3. Međutim, taj prijelaz iz osnovne u srednju školu itekako nedostaje, itekako fali. Djeca se nisu povezala, djeca su nekako svoji otoci.
to sve nedostaje. Koliko ih je završilo nastavnu godinu, a da se pripremalo u kontejnerima, u nekim zamjenskim prostorima? Da, mi imamo 52 učenika koji su ostali bez svojih domova. 19 ih je crveno, od njih je 15 maturanata. 40 učenika je izašlo na državnu maturu. Samo jedan primjer. Dakle, imamo učenicu, maturanticu s novom našem smjeru. Evo, hvala Bogu, izveli smo prvu generaciju drvodjeljskih tehničara, dizajnera. To je dijete koje živi, dakle, gdje je 6 djece. Ona je najstarija kao maturantica i njezina seka je rođena 3. siječnja ove godine. 3 su školarca. Oni još uvijek žive, grade im se kuća, ali oni još uvijek žive u kontejneru i oni su završili, dakle, ovu nastavnu godinu u kontejneru. Naravno da će se to odraziti i na moguće, i na maturu, i na očekivanja, i nje same kao odlične učenice. Sve to ima velike veze i sve to ima velikog utjecaja. Profesorica Valjak Ilić, evo, dakle, čuli smo i učenike koji kažu bili su iskreni. Hvala im na iskrenosti. Dakle, rekli su da ste im popuštali, ne vi, općenito govoreći o nastavnicima, o profesorima, i da su oni to očekivali zapravo u ovakvoj godini da im popuštate. Vi ste svi znali, profesori i učitelji, da oni prepisuju neki, naravno, nećemo generalizirati, ali jednostavno ta ocjena je važna. Kod nas je vjerojatno u našem sustavu i dalje najvažnija. To je žalosno. E sad, kako se vi nastavnici nosite, profesori nosite s tim i je li taj pritisak na kraju školske godine ove godine manji, veći ili jednak? Prvo želim reći da je ova cijela kriza pokazala koliko nama nedostaje stručnih suradnika svih profila u školama i koliko je moratorij na zapošljavanje dugoročno bio štetna i loša odluka. Zato veseli ovo što je ministar rekao da će novi zapošljavanja biti. Držimo vas za riječ. Nadam se da ćemo to doživjeti vrlo skoro. Tu se snima ova emisija. Nisam ni sumnjao. Dakle, vidi se koliko je zapravo ono što ste spomenuli da škola ne treba liječiti, ali dijagnosticirati i usmjeriti dalje. Dakle, taj dio školske uloge je toliko zapušten da zato možda imamo toliko problema danas koje ste spomenuli i samoozljeđivanje i anksioznost i tako dalje. Što se tiče odnosa prema ocjenama, naš čitav sustav je zapravo usmjeren na ocjenu kao jedino što se vrednuje. I naš čitav sustav treba zato potpuno preokrenuti. Jer imam dojam da naš školski sustav izgleda kao jedan izgoreni kolač na koji svaki ministar nasipa gore šećer u prahu ili šlag ili nekakve šarene mrvice i onda se to ispod sve ne vidi, ali neko je donio nešto novo. Dok god smo usmjereni na ocjenu, a ne na znanje, neće biti dobro. I djeca će trpjeti ovo što Dejan kaže da su lošeg samopouzdanja s prosjekom 4,9. Dakle, to je izvanredan prosjek, a dijete se osjeća loše. Ono što treba svakako učiniti je uvesti nekakav vid vanjskog vrednovanja i mislim da bismo onda kao profesionalci, prosvjetari bili s učenicima na istoj strani, hajdemo zajedno steći znanje koje ćeš pokazati na nekom ispitu i odabrati svoju budućnost u nekoj srednjoj školi. Evo, Gordane, čuješ nas, pretpostavljam. Evo, jeste li vi maturanti zapravo očekivali nakon ove 2 godine pandemijske da će možda ova matura eventualno biti malo možda drugačija, malo, neću reći, blaža, jer znamo kakva je matura, jednaka je za sve, ali posebice za tvoje kolege u Sisačko-moslavačkoj županiji, a recimo i u gradu Zagrebu? Pa definitivno, najveći problem kod državne mature je što glasine igraju glavnu ulogu u prenošenju informacija i pričalo se da će ove godine jednostavno da će se matura ukinuti, da će se ocjene pretvoriti u bodovni sustav i da će one biti ulazna karta za fakultete. To je za nas stvaralo veliki problem jer smo svi svjesni da ocjene koje zarade ljudi, na primjer, u urbanim središtima ne mogu odgovarati onima koje ljudi zarade ili na periferijama grada, u ruralnim sredinama. Jednostavno, ocjenski sustav nije pravedan za sve. I mi smo se svi prepali da će nam netko koji je 4 godine konstantno prepisivao, išao u, ajmo reći tako, lagane škole, da će nas izgurati sa našeg željenog fakulteta samo zato što se sustav nije dobro pokazao i nije dobro djelovao u krizi.
ocjenski sustav ne funkcionira, ocjene su glavna vrijednost cijelog obrazovnog sustava i najveći problem je što upravo ne kao glavna vrijednost ne vrijede jednako. Mi imamo apsurdne situacije gdje u jednoj zgradi imate dvije smjene, dvije različite škole, petica zarađena ujutro ne odgovara trojci zarađenoj popodne, a kamoli petici. I samim time državna matura je u meni, koliko god je stvarala stres, koliko god je stvarala anksioznost i nekakvu nesigurnost u budućnost, matura je po meni, kad sam ja vidio da je to zaštićeno, da mene čeka vakumirani paket na stolu i da ću ja sav taj paket vratiti u tu sigurnosnu vrećicu, da sam ja tamo samo bar kod koji će neko očitati i da će tako biti svatkome u čitavoj Hrvatskoj, mene je prožio jedan osjećaj izuzetne sreće, izuzetnog ponosa što napokon nešto ovako doživljavamo. Nakon toga nastupa ljutnja, zašto to se nije moglo uvesti ranije? Zašto mi 4 godine radimo za neke ocjene koje na kraju gotovo neće poslužiti ničemu? Tako da po meni bi jedini lijek za spasiti ovaj sustav, smanjiti anksioznost i vratiti pravodobno mjerilo je rasteretiti učenike s gradivom tako što će se neki predmeti proglasiti kao fakultativni, a oni koji su nam važni za ispite i za upis na fakultet će se pisati na nacionalnoj razini u isto vrijeme kao državna matura. Mi infrastrukture za to imamo, novca će se uvijek naći ako neko od nas naće se u Europskoj uniji, čiji smo ravnopravni član. Jedino je pitanje imamo li volje, želje i želimo li u stvari takav jedan sustav preokrenuti i kome odgovara ovakav nepravedni ocjenski sustav. Evo, Gordane, bacio si rukavicu. Pretpostavljam da će prvi odgovoriti ministar pa ravnatelj nacionalnog centra. Dobro, meni je drago da mladi kolega vrlo ovako dubinski razmišlja i to je u redu. On poruke je to osjetio na svojoj koži 12 godina školovanja. Da, pa zato sam ja vrlo pažljivo slušao. Izuzetno mi je drago što je odao priznanje državnoj maturi. Mi činimo sve i učinit ćemo sve, ja osobno, da to bude apsolutno neovisna institucija izvan utjecaja bilo kakovih bočnih upliva, da nijedan ministar se ne miješa u kvalitetu pitanja koja se postavlja unutar mature ili dođe, ne znam, na ideju da smanjuje bodovni prag. Dakle, o tome kako se postavlja bodovni prag i kako se postavlja u pitanje, reći će sigurno kolega Filipović više. Ali rasterećenje, da, ali na nešto drugačiji način nego što kolega misli da ga treba napraviti. A to je ovaj dio koji je sastavni dio de facto reformskih procesa koje kanimo provesti i da opet je bio u jednom dijelu ili ne znam ko je rekao u pravu kad je rekao da svako nešto malo doda, a onda onaj temelj, kolegica je rekla, temelj ostaje netaknut. E sad upravo krećemo u nešto izmijenjenu priču sa cjelodnevnom nastavom da bismo povećali broj sati koje učenici provode u aktivnoj nastavni. I fakultativni će doći do izražaja, ali za to trebamo napraviti kapacitete u kojima se onda može provoditi cjelodnevna nastava. To je sastavni dio elementa nacionalnog plana obnove i oporavka. Profesore Filipoviću, evo, maturant Gordan je rekao svoje. Međutim, matura, vi ste naslijedili ovakav sustav mature. Je to 12 godina, provodi se matura. Međutim, čini se da ta matura ima i dosta svojih manjkavosti. Mislim, budimo realni, niski su pragovi prolaznosti, nije baš neka zaštita na visokoj razini. Svake godine drhtimo, da tako kažem, hoće li procuriti ispiti, evo sad isto drhtimo, hoće li se pročuti koji je što će se pisati na eseju. Neće. Evo, ja ću se prvo referirati na mladog kolegu. Uistinu, bilo mi je zadovoljstvo slušati ovako afirmativno mišljenje o državnoj maturi. I prije nego što sam došao na mjesto VD ravnatelja, ja sam i u svojim bivšim
nekim situacijama kad sam participirao u sustav odgoja i obrazovanja, unatoč tome što nisam bio involviran izravno u državnu maturu, tvrdio da u posljednjih 20 godina jedna od najboljih stvari koja se dogodila u Ministarstvu znanosti i obrazovanja je nacionalni centar i državna matura, upravo na tragu svega ovog što je mladi kolega rekao. Dakle, to je doista sustav u kojem svi imaju istu šansu. Ne govorim o tome je li prethodilo tome svima ista šansa. Dakle, u ovom trenutku sam svjestan činjenice, dakle, otežavajućih okolnosti učenika u Baniji, zatim učenika u potresom pogođenom području, ali ja bih rekao jeste da mi... Jeste možda trebali nešto, neću reći popustiti, ali možda malo drugačije modificirati ovim učenicima? Ne pitam ja, pitaju drugi. Kad otvorite Pandorinu kutiju, dobro, gotovo. Onda niste dakle, trebali, ruši dobro. Ruši se sustav, okay. Ruši se temeljni smisao državne mature, a to je dakle, da svi imaju istu šansu i jednakopravnost. Dakle, pitanje je onda selektivnog kriterija i ne zna se gdje bi se došlo. Međutim, ovo što je mladi kolega rekao što se tiče ispita, odnosno vrednovanja vanjskog i osim državne mature, evo imam dobru vijest, dakle da sljedeće godine krećemo sa nacionalnim ispitima u petom razredu već u listopadu, odnosno u osmom razredu u svibnju sljedeće godine. I to će biti doista jedan dobar temelj za sve ono što dalje slijedi dakle, u vanjskom vrednovanju, pa ne samo u spomenutim razredima, nego moguće i u srednjim školama, jer uistinu na taj način, kad idemo iz pozicije jednakopravnosti za sve, možemo onda mjeriti i vrednovati sve ono što se vrlo često dovodi u pitanje, što je rečeno da ocjena svugdje ne vrijedi isto i tako dalje. Međutim, ono što još samo da ne propustim, kad ste spomenuli ove pragove, ja doista mogu reći, o tome uopće nismo sada razgovarali, po prvi put Nacionalni centar u ovih 12 godina, zahvaljujući ministru, određivaće prag prolaznosti. Razmišljate dakle, o jedinstvenom, ne samo AB programu, nego jedinstvenom programu? To je nešto što ćemo ostaviti, važno je odraditi sad dakle, u ovim okolnostima znači, u kojima se nalazimo. Međutim, ovo što se tiče, što ste rekli da uvijek postoji strah hoće li nešto procuriti ili ne, dakle, ono što sigurno mogu jamčiti, eseji neće procuriti. Dobro. Jer, tako su rekle sve ravnateljice. Ja to jamčim. Dobro. Ali treba imati u vidu da je državna matura jedan projekt visokog rizika. U njoj se udjeluje 32.000 učenika sa 120.000 ispita. U 360 srednjoškolskih ustanova u kojima je nekoliko tisuća nastavnika koji dežuraju prilikom ocjenjivanja i nekoliko stotina ocjenjivača. Međutim, ono što je doista u ovom trenutku mogu reći apsolutno pohvalno za sve nastavnike, ispitne koordinatore i ravnatelje, ako državna matura dobro prođe, oni su glavni koji su za to zaslužni. Uz naravno učenike koji će vjerojatno svojim odnosom pokazati standard koji bi trebao biti slika i nama odraslima, da ne treba na državnoj maturi činiti ništa više od onoga olovka, dobro, znanje i ništa više izvan toga. Profesorice Alja Kilić, evo, profesori, vratimo se. Znači, oni su motor ipak cijelog ovog sustava. Što predlažete za sljedeću godinu? Za tri mjeseca. Dobro, pošto sam ja već nekakav stalni lik u ovoj emisiji, već treći put sam ovako na kraju nastavne godine, pa se vrlo živo sjećam da je bivša ravnateljica centra lani spomenula da se pripremaju za ovu godinu testovi vanjskog vrednovanja, pa se nadam da ovo što ste vi rekli doista tako, da ćemo i dočekati. Ako budem pozvane, onda ćemo za svibanje. Može. Ali sad smo čuli nešto drugo, da se razmišlja oko spajanja A i B. Dobro, program. Imam ja neki zamjerki na maturu, dakle, recimo matura iz jezika, stranog jezika, budući da predajem njemački jezik, nema usmeni dio. Razumljivo je da je to zbog financijskih i logističkih razloga, ali to je zapravo okljaštren ispit. Na kraju, nijedan certifikat za jezik ne položete bez usmenog dijela. Isto tako, ispitni koordinatori su ljudi koji doista naprave ogroman posao kod organizacije i mislim da im stvarno treba odati priznanje. Što se tiče iduće godine, nadam se da ćemo doista biti što više licem u lice. Mislim da se dobar dio ljudi već i cijepio i da možemo nekako se nadati kraju pandemije i da će ta godina tako izgledati i da ćemo se riješiti dezinficijensa konačno. Ne znam zašto se svi nasmijeli. Dobro. Doći ćemo i do toga. Nešto znakovito. Ministre, moram vas pitati. Gradonačelnik Vukovara predlaže spajanje hrvatskih i srpskih škola u Vukovaru. Vaš komentar?
to je nešto svježe. Čekam da čujem na koji način je osmišljen na primjena A, B i C modela, koji je jedna ustavna i zakonska kategorija, i kad se osmisli taj model, kojeg još uvijek nisam uspio čuti, kako ga kani primijeniti u praksi, mora doći na mišljenje u ministarstvo, odnosno treba predložiti model mreže. Je li sazrijelo vrijeme za to? Pa gledajte, dakle, roditelji biraju po kojem modelu žele da djeca slušaju neki predmet, da li na jeziku nacionalne manjine ili ne. Prije tome, u jednoj školi vi i sada imate razrede sa hrvatskim, odnosno srpskim jezikom. Sa... Znači, kad dobijete prijedlog, onda ćete o tome pa, razmišljati. Pa, konkretan, a ne samo načelan. Evo, vrlo kratko, profesore Nemčiću, kratko, jeste li za malu maturu? Jesam. Jeste? Jesam za u malu maturu. U jednoj rečenici zašto? Pa zato što ovaj pritisak koji imamo oko ocjenjivanja i sustava takav kakav je, smatram da svaki učitelj mora imati takvu savjest da njihovi učenici sada u ponedjeljak mogu ići na malu maturu i da mogu opušteni biti, tako da mislim da je mala matura će smanjiti ovaj stres koji je gotovo nestvaran ova zadnja dva tjedna svakom učitelju škole. Evo, pred kraj emisije imamo jednu zanimljivu priču. Oni ljetne praznike skoro da neće i imati. Imaju, dakle, radne navike, ostaće u Hrvatskoj. Evo, pogledajmo jednu priču iz srednje škole u Dalju. Gotovo svi učenici srednje škole u Dalju odrastaju uz rad na obiteljskim gospodarstvima. Cilj je školskih kurikula obrazovati ih tako da se usavrše u proizvodnji na svom imanju, te da ustečeno znanje budu spremni za tržište rada. Tu sam iz Dalja, bavimo se inače poljoprivredom i u školi i okolo škole, kako bi rekao, stric ima poljoprivredno imanje, pomažem kod njega povremeno kad treba. Inače se bavim poljoprivredom van škole i u školi, evo konkretno recimo jagode. Ja svaki vikend dolazim jel to zalijevati, znači subota, nedjelja, kako bi one jel bile što bolje, što kvalitetnije. U sklopu škole od 2007. djeluje i učenička zadruga Dalija, čiji je cilj podučiti učenike samostalnom radu i preuzimanju odgovornosti kako bi nakon završetka školovanja bili konkurentni na tržištu. Možda bih istaknula kao neko najbolje priznanje, pohvalili bi se sa vinom od jagoda, koji je na državnoj smotri učeničkih zadruga dobilo priznanje za najproizvod. U školi se provode brojni projekti s pomoću kojih učenici stječu znanja i radno iskustvo u inozemstvu. Aplicirali smo za novih 5 projekata u okviru mogućnosti u poljoprivredi. Škola planira proširiti knjižnicu izvornog sjemena te povećati izbor proizvoda i poboljšati plasman. A sve to kako bi učenici upravo u školi naučili osnove poljoprivredne proizvodnje i od nje u budućnosti mogli živjeti. Ćete ih posjetiti? Sa zadovoljstvom. Mislim, oni zaista svoje ljeto neće imati, a ostaju u Hrvatskoj. A zaista svi ćemo ovoga imati koristi od njihovog rada. Evo, ovoga, pred kraj, jedna rečenica svakoga. Evo, izvolite, jedna. Evo, pozdravljam sve maturante i želim da još ovo što je preostalo do kraja ispita državne mature, da to riješi na najbolji mogući način kao što znaju, i da time u dobroj mjeri na neki način vrednu sve ono što su i da navijaju, naravno. Učinjene. Mogu ići na navijanje. Neka navijaju, nek se paze. Evo, profesore Nemčiću. Pa evo, ja ću samo reći još jednom sve čestitke svim učiteljima, svim učenicima što su evo završili ovu tešku godinu koja je iza nas, i samo ću jednu rečenicu za kraj reći. Vjerujte učiteljima, vjerujte ljudima koji svako jutro ulaze u 8 sati učionice i žele napraviti male lidere koji će mijenjati ovu Hrvatsku. Čestitamo još jednom na nagradi za ovoga najboljeg učitelja na svijetu. Zahvaljujem. Ovoga, profesorice Margušić. Čestitke, evo svima završili smo ovu kaotičnu školsku godinu. Želim da se više nikad ne ponovi ono što nas se dogodilo. I u 9. mjesecu u Glini, u novoj zamjenskoj školi. I želim svim ovim školama, dakle naše županije koje su crvene, koje su u podstanarstvu, da se vrate i da nam djeca ne odu i da nastavimo živjeti tu gdje smo rasli i gdje živimo. Profesorice Valja Kilić. Pa evo, imam jedan darak za ministra. Moram priznati da želim ovim putem pozdraviti kolegicu u Zadru koja je nastradala od dezinficijansa koju su i učenice nalili u piće, i molila bi ministra da povuče izjavu da je to bio nestašluk. To je poprilično opasno. Na svakom dezinficijansu piše koliko su opasni za zdravlje. Vi ste toksikolog koliko ja znam. Pa evo, jedan dezinficijans za vas. Mislim da ima runda tu za sve ako ćemo riskirati. U svakom slučaju, nadam se da
niste tako misli da smatrate da je to doista nešto što treba oštro osuditi. Ministre. Ja ću sa radošću primiti ovaj dezinficijens koji ću iskoristiti, a kad utvrde ko je ubacio dezinficijens u vodu, onda ćemo dalje razgovarati. Što dan danas nije dokazano ko je bio uzrok toj situaciji. Ali, to nije bilo dobro, ali dalje mislim da treba neke stvari upravo i u kontekstu, ako su to bili učenici, u kontekstu svih ovih psihološko-psihičkih trauma koje su postojale, uzeti u obzir. I nisam vi ipak sumnjate da je to bio učenik ili učenica? Što da je to bio? Da je to netko od učenika. Pa ja ne sumnjam u ništa, ja sam samo rekao da ne znamo do dan danas što je to bilo, ali ako sam stao u zaštitu i nastavnika koji su pokrivali djecu ručnicima po glavi, onda stavim u zaštitu i ako su to bila djeca sa dodano malo par kapi dezinficijensa u bocu sa vodom, sigurno... Ali to nije bilo u redu. Ne, nije bilo u redu ni jedno ni drugo, ali svakako nije u redu. I samo za kraj, evo, što poručujete? A za kraj, pa unatoč svim ovim... Ne da će vam čestitam, naravno, svima. Mi ćemo pripremati scenarije za sljedeću godinu. Nadam se da ih nećemo morati do ovakve mjere upotrebljavati, ali da to ne bismo morali, još jedan put ću apelirati na sve koji se nisu cijepili da se cijepe, jer zaista jedino procijepljivanjem ukupnog stanovništva možemo postići kolektivni imunitet. Imamo primjera zemalja gdje se čitava priča vratila natrag i ne bi se smjelo nikako dogoditi da nam opet učenici na jesen proživljavaju jednako skupa sa nastavnicima ove traume koje su imali ove godine. Hvala vam što ste bili gosti emisije Imali što novo. Vidimo se na jesen. I za sam kraj poruke koje će razveseliti sigurno naše učenike. Hvala vam što ste bili s nama. Pratite program Hrvatske televizije. Praznici služe zato da bismo se odmorili, ne zato da bismo radili. Isto kao što vi i ja kad odemo na godišnji odmor ne bi trebali barem raditi, tako i djeca kad idu na odmor ne bi trebala raditi. Jako je važno odmarati se i ono što je šteta da u svakodnevnom životu nemaju priliku za odmarati se. Znači da su naprosto te školske obaveze toliko zgusnute, toliko ih je puno da djeca vrlo često i vikende i cijeli radni tjedan provode učeći. Mislim da su djeca apsolutno zaslužila jedno dugo, toplo ljeto bez ikakvih zadaća. Sve smo stigli odraditi. Apsolutno sve smo odradili, imali smo, nekako smo to stisnuli u ovo vrijeme dok smo bili u samoj školi, a zaslužili su kupanje i odmor.